i dobri ljudi i lijepe naše. Sretan sam što ste se danas okupili i pokazali da me niste zaboravili. Danas ja sam ovdje fizički, ali sa mnom, u mom srcu i mom duši je i general Čermak i general Gotovina i kao da ja govorim u njihovo ime. Hrvatski specijalci, hrvatski branitelji, jeste li vi ovdje? Pozdrav domovini! Hvala vam, glasni ste i hrabri kao i nekada. Ja sam rođen ovdje u Đurđevcu. A vama je poznato, dragi prijatelji, da kada se netko rodi u Đurđevcu, da za nave ima nadimak Picok. Bio sam svagdjem na svakom teritoriju naše domovine. I svagdje je to ime poznato. Svi su čuli za generala Picoka. Svoje djetinjstvo proveo sam igrajući se s mnogima ovdje danas prisutnima na đurđevačkim pestima. Nadahnuće mi je bila šetnja uz našu rijeku Dravu, prirastu ravnicu i prelijepu Bilogoru. Rat sam dočekao u okviru policije, tada jedine stožene hrvatske oružane sile, a koja je iznedrila kasnije hrvatsku vojsku. Zajedničkim snagama postala je to pobjednička oružana sila. Ponosan sam na sve one koje nose zelenu odoru i znak specijalne policije, jer su od prvog dana rata bili nositelji obrane Republike Hrvatske, ginuli uvijek u prvim redovima, a narod je imao za njih zahvalnost i vjerovao u njihovu hrabrost. Specijalci, hvala vam! Hvala što ste bili sa mnom kad je bilo najteže i pokazali da znamo kako treba braniti Hrvatsku. Ja sam za svoj predani rad nagrađen mnogim ordenima, činom generala, u kojim je promaknuo naš prvi predsjednik, dr. Tuđman. Služim sam domovini. I nije bila nakana, kada sam otišao u rat, da steknem bilo kakvu privilegiju, da steknem čin generala. Htio sam samo da zajedno i ravnopravno s ostalim domoljubima branim, oslobađam našu domovinu. Bio sam uvjerenja da je naš rat pravedan, pošten i da će biti oslobodilački. U tome smo uspjeli. Hvala vam svima! Došlo je vrijeme kada me pozvao Haški tribunal i kada su rekli da radi boljitka Hrvatske moramo otići u Haag i tamo boriti se za istinu. Tada sam rekao, ako je to u pitanju Hrvatska, onda ja mirne duše idem tamo. Došao sam tamo i suočio se sa haškim tužiteljstvom, slušao takve poluistine, okrivljavanje oružane sile Republike Hrvatske, ali i svih ljudi u Hrvatskoj. Bilo mi je teško, a još teže mi je bilo kada sam riječi
i te zle riječi slušao od jednog malog dijela naše hrvatskih ljudi. Oni su na silu željeli proglasiti hrvatsku oružanu silu za zločinačku silu. Bilo mi je tada jako teško. Međutim, nakon pobjede u Den Haagu, ti ljudi će uvijek nositi mrlju na svojem imenu, duša će im ostati prazna i bit će ih sram. Nakon prvostepene presude, koliko me god teško bilo, htio sam ostati dostojanstven i htio sam zajedno sa svojim prijateljima Gotovinom i Čermakom da izdržimo, jer moramo doći do istine, jer samo istina nas je mogla spasiti. Često, u tišini i miru, zajedno sa generalom Gotovinom, molili smo, tražili spas u molitvi, tražili svoju slobodu. Bili su to nezaboravni trenuci. U našim teškim trenucima nisam mogao vjerovati da ću toliko potpore dobiti, ne samo Đurđevčana, Podravaca, Lijepe naše, Bosne Hercegovine i čitavog svijeta. Na desetke tisuća potpora dolazilo je svijeta i govorilo: vi ste u pravu, istina je na hrvatskoj strani i mi ćemo zajedno s vama pobijediti. To mi je dalo potporu i energiju da izdržim do kraja. Nakon drugostepene presude nisam mogao vjerovati da nas je sud oslobodio krivnje i da je rekao: niste krivi, idite podignutog čela u svoju domovinu. Šok sam doživio tek u Hrvatskoj. Kada sam došao ovdje i vidio onoliko ljudi u Zagrebu, ali u čitavoj Hrvatskoj, kako se vesele, kako se vesele boljem budućem životu. I tada sam rekao: pa što je ovo? Toliko ljudi na jednom mjestu, svi se vesele, i sjetio sam se koliko su mi ljubavi pružali naši domoljubi, kršćanske ljubavi, bratske ljubavi. I onda sam se u tom trenutku zapitao u Zagrebu: jesam li ja to svojim djelima i radom stvarno zaslužio? I tada sam, dragi moji prijatelji, shvatio da sva moja odličja, sve moje pohvale papirnate nisu vrijedne one potpore koje meni hrvatski narod dao kad smo zajedno s Antom Gotovinom, kad smo se vratili u Hrvatsku. Ima li nešto ljepšega u tome? Nema. Jer domovina, to ste vi, i bez vas nema domovine. Haška pravda, međunarodna pravda, potvrdila je da je Hrvatska vodila obrambeni i oslobodilački rat, a da je Srbija izvršila agresiju na Republiku Hrvatsku. Naravno, lijepo je sada poslije rata govoriti o lijepim stvarima. Međutim, dozvolite mi da se s tugom prisjetim dva događaja samo kako bi prikazao koliko je često nama koji smo bili zapovjednici bilo teško u srcu. Sjećam se prvog primjera u Vinkovcima kada smo pokapali našog jednog mladog specijalca
I nakon toga priđe mi svećenik i kaže, stav u suzama. Bilo mi je jako teško, kao i svima nama. I on kaže, vidite, ove mlade ljude ja sam krstio, a danas ih pokapam. Strahovita tuga me prihvatila. Jedno sam izdržao, a da ne zaplačem. Druga priča je još tužnija. U Šibeniku majka je izgubila sina jedinca 20 godina. I kada je završen pokop, prišla je meni i rekla, izgubila sam sina jedinca, ali sad svi vi u zelenoj odori ste moje sinovi. To su oni teški trenuci, ali bilo je lijepih trenutaka, koji su govorili da ćemo imati bolju budućnost, sretniju budućnost. I mi smo se za takvu budućnost i borili, davali sve od sebe i kod toga, nažalost, i život. Ja sam zahvalan svima onima koji su dali svoje živote, koji su ostali ranjeni i one koji su izgubili svoje najmilije. Njima od srca hvala. Sada, kada imamo slobodnu i lijepu domovinu, dignimo hrvatski stijeg visoko. Budimo ponosni na svoju domovinu i svoj domovinski rat. A vama, dragi prijatelji, želim bolji život, više sreće. A na tom putu neka vas čuva, dragi Bog, kao što je mene čuvao kada sam bio u pritvorskoj jedinici. Mene, što sam bio u domovinskom ratu, bezgraničan je. Ponosan sam na svoje suborce koji su bili sa mnom, koji nikada nisu odbili moju zapovjed i uvijek na prvoj crti bojišnice odradili posao u korist svog naroda. Časno, dostojanstveno. Hvala vam svima koji ste bili pod mojim zapovjedništvom. Ja iskreno zahvaljujem svima vama što ste došli ovdje i pokazali da me niste zaboravili, da ste uvijek sa mnom i da svi skupa krećemo u bolji život, u ljepši život. Neka nam Bog pomogne u tome.